Ja sam Vladimir Bradonjić, igram na poziciji lijevog krila, također dobro se snalazim na pozicijama desnog krila i polušpica. Moja najveća prednost je brzina i dribling. Volim da dajem golove i da asistiram. Nadam se da će to navijači vidjeti. Mnogo sam ponosan što ću biti dio ovako velikog kluba. PAOK ima veliku tradiciju i mnogo sam srećan što sam ovdje. Želio bih da se zahvalim PAOK-u što me je doveo to je ostvarenje sna i radujem se susretu sa mojim novim saigračima. Želim da pomognem svom timu, da pobjeđujem mečeve. Također želim da pružim navijačima razlog za slavlje. Također nadam se da će se navijači što prije vratiti na teren.